Dobar dan svima. Danas je održana 13. sjednica Stožera civilne zaštite Županije Zapadno-Hercegovačke. Na sjednici je predstavljena epidemiološka situacija u Županiji. Izvješće o osiguranim objektima za smještaj lakše oboljelih i osoba u prinudnoj izolaciji. Danas je odlukom produženi rad trgovinama sa 16 na 18 sati radnim danima za trgovine koje će organizirati rad u smjenama. Subotom je određen rad do 13 sati, a nedjeljom je zabranjen rad svim trgovinama osim ljekarnama i pekarnama koje nedjeljom mogu raditi do 12 sati uz naravno pridržavanje svih propisanih zaštitnih mjera. Do sada su na prostoru Županije Zapadno-Hercegovačke zaraženo koronavirusom 32 osobe. Danas do 13 sati nismo zaprimili nijedan pozitivan nalaz na koronavirus. 23 osobe do sad su s područja Širokog Brijega, 5 iz Gruda i 4 iz Podiša. Ministarstvo unutarnjih poslova Županije Zapadno-Hercegovačke nas je obavijestilo kako nije zabilježen jedan prekršitelj policijskog sata, ograničenja kretanja za dobne skupine niti samoizolacije u protekla 24 sata. Ukoliko imate određena saznanja o osobama koje krše propisane mjere i ugrožavaju zdravlje drugih građana, molimo da obavijestite operativni centar 121. Prema zadnjim podacima koje smo od Zavoda za javno zdravstvo Županije Zapadno-Hercegovačke zaprimili, u samoizolaciji se nalazi 968 osoba, što je rast od 5 osoba. Dosta medija je pitalo za sastav po općinama i gradovima, tako da ćemo objaviti u Grudama i u samoizolaciji 154 osobe, u Ljubuškom je 184 osobe, u Podsušju je 311 i u Širokom Brijegu je 319 osoba. Crveni križ Županije Zapadno-Hercegovačke je otvorio račun za pomoć najugroženijim stanovnicima. Podaci za uplatu su objavljeni na službenim stranicama. Također, dosadašnja statistika što se tiče zaraženih osoba na području Zapadno-Hercegovačke županije. Prvi zaraženi na prostoru naše županije je bio 23. ožujka, danas je 12. dan. I do sad imamo 32 osobe, prosječna starosna dob je 52 godine, spolna struktura je dosta slična, 53% oboljele su žene, a 47% su muškarci. 4 osobe imamo ispod 24 godine, 16 osoba je starosne dobi između 25 i 65 godina i 10 osoba je 65 plus. Preminulo je do sad, nažalost, dvoje osoba, a do sad niko nije u potpunosti izliječen. Sad bih vas molio, ako imate neka pitanja, da slobodno postavite. Izvolite, gospođo. Možete da malo glasno. Što je s ovim policajcem, dakle, iz Posušja, govorilo se dakle, da je zvoljno da cijela jedinica, ako sam se ja dobro shvatila, je u samoizolaciji, u kakvom stanju, da li imamo u toj jedinici više potvrđenih slučajeva. I zanima me, pretpostavljam da znate za ovu situaciju u Čitluku, govori se da je veliki broj slučajeva da su povezani, da ima slučajeva u Širokom koji su direktno vezani uz ovaj klaster takozvani koji je tako samostalno na Milatini. Da li imate u tom smislu i da mi kažete da to potvrdite, naravno imate li u tom smislu suradnju sa kriznim štabom Hercegovačko-neretvanskog kantona u toku sastanak u Čitluku? Čak se govori i o drastičnim mjerama od eventualne karantine u Čitluku do ovog, uslovno rečeno, izolovanja prodavnica i tome slično. Pitam to zato što su zapravo svi su jako uvezani, neki ljudi tamo rade i tako dalje. Dakle, u tom smislu imate li koordinaciju eventualno oko nekih novih koraka, možda drastičnih mjera? Ovako, što se tiče situacije u Čitluku, da ona je povezana sa određenim slučajima u Širokom Brijegu, nismo još objavili točne brojeve, ali već ranije smo isticali da su određene osobe u Širokom Brijegu, možda čak blizu polovice njih, vezane za klaster Čitluk. Što se tiče situacije u MUP-u Zapadno-Hercegovačke, jedna osoba je zaražena, ona je znala za kontakt, ona je isto povezana sa klasterom Čitluk. Znala je za kontakt sa oboljelom i već je, mislim, 8. ili 9. dan u samoizolaciji. Osobe koje su bile u kontaktu sa njim su upućene također u samoizolaciju. Koliko znam, nema drugih zaraženih što se tiče Ministarstva unutarnjih poslova. Što se tiče koordinacije sa
kriznim stožerom Hercegovačko-neretvanske županije. Moram istaći da je koordinacija odlična, svakodnevno smo više puta u kontaktu i ja im ovim putem također zahvaljujem. Što se razmišljate o tim drastičnim mjerama prekida saobraćaja između, dakle, čak je i to spominjano kao eventualno koliko dođe do izolacije? Danas nije bilo o tom razgovora, samo smo zabranili rad nedjeljom svima osim ljekarnama i pekarama. Neko drugi pitanje? Može, Stipane. Nikola Bačić, BHT1. HNŽ je jučer objavio po općinama lokacije izolatorija i broj kapacitet svake od njih. Je li ZHŽ isto stvar napravila koje? Evo ako mi smo danas o tome raspravljali, ja bih zamorio načelnika stožera da se obrati vezano za tu informaciju. Dobar dan, sve vas skupa pozdravljam. Što se tiče izolatorija u našoj županiji, mi smo već pripremili, radi se znači o 4 dvorane u našoj županiji, u svakom znači gradu, odnosno općini Široki Brijeg, Ljubuški, Posušje i Grude. Te dvorane će, jedna od njih će već, u stvari dvije će već sutra biti potpuno spremne, mogu reći potpuno spremne za prijem oboljeli, odnosno onih koji budu poslani, znači da trebaju smještaj, znači u dvorane. Ako imate još nešto, ja bih zamolio gospodina Ćošća, ako nije problem. Gospodine Ćošću, pitao sam prije 10 dana, brojni građani su već dobili otkaze, brojne obrtničke usluge zatvorile svoje radnje. Da li postoji kakva ekonomska mogućnost da vidite kako možete pripomoći tim ljudima kako bi se izvukli svega ovoga, račune na naplatu dolaze, krediti se sad gomilaju, što sad dalje? Evo, nažalost, ministar gospodarstva je morao otići, a mi smo jučer na sjednici vlade raspravljali o tim pitanjima. I ukratko vam mogu reći, dakle, Ministarstvo gospodarstva formira jedan ekspertni tim koji će predložiti mjere za pomoć onim najugroženijima, odnosno za rasterećenje i potporu našem gospodarstvu, onoliko koliko je to u našoj nadležnosti i proračunskim okvirima. Te predložene mjere onda će ići na naše razvojno vijeće u kojemu su članovi i svi načelnici, i nakon toga, a nadamo se da će do tada i federacija obznaniti svoje mjere potpore gospodarstvu, tu smo jako vezani, i nakon toga onda idemo u konkretnu realizaciju tih mjera. Pitanje za ministra zdravstva, ako može još. Ministre, razmišljate možda o tužbi prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji zbog toga što govore da maske koje nam sada trenutno nude, da nikakve koristi od njih nema, a dok vi suprotno svega toga pričate? Ja bih se ovdje vezao za onaj dio struke koji kaže da što se tiče maski, uz pravilno korištenje maski, maske nas štite od mehaničkog prijenosa, a ovo što ste vi sada upitali, mi ne razmišljamo u tom smjeru, jer i drugi ljudi iz susjednih naših županija i svijeta imaju drugačija neka iskustva što se toga tiče. Znači, u Kini su ljudi nosili maske, imaju znatno manju smrtnost. Hvala. Zvolite, ima li još neko? Prosite, ima li još neko drugi samo? Recite. Šta sa ovim malim poduzećima, ima je da se dječji vrtić, koji su biti na mjesečnoj bazi. Oni već sada ili je tu u Čudravu, ne mogu platiti niti radnike, niti mogu egzistirati, a znamo da će u postoperativnoj, postkoronarnoj situaciji, da će biti jako potrebni, kako kod nas nema veliko presmeta. Hoće li moći uspjeti, hoće li uspjeti ponovno pokrenuti, Pitanje je vezano za ovo prethodno. Mi smo dobili više dopisa, inicijativa između ostalih i od vlasnika privatnih vrtića. Znači, to pitanje ćemo rješavati u sklopu mjera koje sam spomenuo.
Naravno da ćemo svi osjetiti posljedice, ali cilj nam je da te posljedice budu, ajmo tako reći, podnošljive. Izvolite. Pitanje za ministra Pejića, evo vezano općenito za epidemiološku sliku županije. Broj zaraženih se povećava, je li se uspjelo uhvatiti, detektirati sve bliže kontakte zaraženih? I evo, izmiče li, s obzirom da raste broj, izmiče li kontrola, odnosno situacija pomalo kontroli ili je... Ako ja mogu samo pitanje, dakle nije nam odgovoreno koliko klastera u ovom trenutku ima u Zapadnoj Hercegovačkoj? Evo ovako, znači mi u Zapadnoj Hercegovačkoj županiji imamo u Grudama jedan, imamo u Širokom Brijegu u Jarama jedan i ovaj treći je vezan direktno za Čitlju. To je odgovor na vaše pitanje. Na vaše samo možete kratko da ponovite jer nisam Vezano za epidemiološku situaciju, odnosno koliko su pohvatani, da tako kažem, kontakti zaraženih osoba i je li situacija pod kontrolom s obzirom da... Trenutna situacija je pod kontrolom što se tiče kontakata. Znači, uzeti su i primarni i sekundarni kontakti. Primarni kontakti određeni su testirani. Danas smo testirali određeni broj ljudi, direktno vezan za ovaj kontakt u Širokom Brijegu, novi što je vezan za Čitluk. A što se tiče sekundarnih kontakata, ako bude potreba, znači budu negativni nalazi, svi su oni upisani i pohvatani. Ovo još uvijek je sve pod kontrolom što se tiče evidentirano potvrđenih oboljelih od koronavirusa. Ima još nešto? Pa ja moram priznati da nisam dobro shvatio koji je točno broj policajaca iz MUP-a koji su bili u kontaktu sa zaraženim trenutno u izolaciji. Prije svega da pozdravim sve prisutne medije, zahvalim se njihovoj korektnoj suradnji, izvještavanju svemu. Trenutno je, znači, vezano za ovaj slučaj u policijskoj upravi Posušje, 13 policijskih djelatnika, odnosno službenika u samoizolaciji. Znači, tu ne treba dizati na paniku. Imamo dovoljan broj ljudi da možemo nesmetano nastaviti rad u policijskoj upravi Posušje. Možda još neki pitanja. Upravo sad dok ova press konferencija traje, više ljudi sam vidio bez maski nego sa maskama. Je li dosad bilo kazneno zbog takve stvari, budući da je propust na razini cijele federacije takav donesen? Tu još nismo zauzeli jasan stav, ali koliko ja vidim, velika većina ljudi se pridržava svih epidemioloških mjera koje su propisane. Još netko? Ok. Oprosto, recite mi još, ravnatelj bolnice u Mostaru, dr. Kvesić, kazao je prošli tjedan kako je klinička bolnica ima dovoljno novca, samo nema materijala, a vidimo velike sad navale prema ljudima i traže novac da im se uplati na račun. Sad, zašto taj novac ide? Gdje je naš novac od uplate za zdravstveno osiguranje? Nisam razumio što ste htjeli reći. Prošli tjedan ravnatelj Kvesić je kazao kako klinička bolnica Mostar ima dovoljno novca, ali nema dovoljno materijala. Sad su počeli pozivi prema ljudima, znači da se uplati jedan dio novca. Sad građane normalno zanima gdje je odlazio do sada njihov novac koji je uplaćivan za zdravstveno osiguranje. Pa na račun Zavoda za zdravstveno osiguranje. Zašto traže još novca ako ima novca dovoljno? Ja ne znam, vi ste rekli da je informacija iz uprave bolnice da imaju novca. Ravnatelj Kvesić je ovdje pred nama svima to kazao prošli tjedan. To trebate pitati upravu bolnice. Ne razumijem šta je smisao. Pa ne razumijem uopće zašto traže novca ako ima novca, nema materijala. Pa trenutno imaju, evo, pretpostavljam, uzimam sebi za pravo govoriti o njihovo ime, iako to nisam ovlašten. Dakle, on je rekao da trenutno nije problem novac. Ali s obzirom na projekcije moguće razvoja događaja, bolnici će itekako trebati novac, a pogotovo za opremu koja je jako skupa. Da li se nabavilo dovoljno respiratora i ostalog materijala? Ne mogu vam ja na to pitanje odgovoriti, to ćete
nekoga iz uprave bolnice morate pitati.